Kroz ovaj logor prošlo je oko 14.500 ljudi, sve su to bili starci, žene i djeca, jer su muškarce u snazi odvajali i slali u logore Jasenovac, Zemun i mnoga druga stratišta iz kojih se nikada nisu vratili. Da kažem, 25. aprila ove godine navršava se 79 godina otkad su partizani 5. kozarske brigade oslobodili logor u Ciglani. Da spomenem, navršava se i 80 godina od osnivanja ovoga logora. A kroz ovaj logor je prošlo, kako je procijenjeno, oko 14.500 ljudi logoraša. Sve su to bili starci, starice, majke, djeca, a oni muškarci koji su bili od snage i od moći, oni su odmah dolasku na kapiju logora odvajani i sprovođeni do logora Jasenovac, do Zemuna, do mnogih drugih stratišta odakle se nikada nisu vratili. Prema tome, ovo je jedan od značajnih historijskih datuma u istoriji našeg naroda i našeg grada, grada Prijedora. Potomci preživjelih napominju da im se priče njihovih roditelja duboko urezale u sjećanje. Nikad se nije spominjalo, eto ja sam bio dječak, rastao sam u ovom gradu, rodio sam se i nikad nisam znao da ovaj logor postoji, dok mi to roditelji nisu pričali. Jednostavno o tom se nije pričalo. I onda smo mi u gradskoj organizaciji porodica poginuli došli da to obilježimo, pa smo prije 2 godine ovdje doveli sveštenika, obilježili ovo mjesto, zapalili svijeće i mi ćemo svake godine to da radimo u julu mjesecu sa sveštenikom, sa svijećama i kako već to dolikuje. Ovo je samo nauk nama. Nema Prijedorčana. Ja sam s ljudima pričao, s ugrađanima, koji ovdje nije imao potomka. Cijele Urije, Potkozarje, znači Gore Božić i Palančište, Jelovac, svi su bili ovdje dovoditi. Ova, ali sva druga stratišta, treba da budu opomena novim naraštajima, ali lekcija da se strahote iz prošlosti ne ponove u budućnosti. Današnja poruka bila bi da ne zaboravimo istoriju. Istorija je učiteljica budućnosti, svim našim generacijama koji dolaze. Da ne zaboravljamo ono što su ljudi dali najsvjetlije, a to je sloboda. Danas imamo slobodu, moramo je cijeniti i čuvati i ne zaboravljati. Mladim generacijama posebno poručujem da čuvaju Republiku Srpsku i da pamte ove prostore, jer naši narodi su se uvijek borili slobodu i platili su visoku cijenu. Da u budućnosti nikada se ove stvari ne ponove, moramo biti spremni i odgovorni, voljeti svoju državu, braniti je srcem, a i nečim drugim ako zatreba, ne daj Bože. Jer Republika Srpska i ovi prostori su vjekovno bili našeg naroda i tako će i ostati. Logor su 25. aprila 1943. godine oslobodili borci 5. kozarske udarne brigade. Spomenik koji se nalazi na mjestu nekadašnjeg logora oskrnavljen je 2012. godine kada je polomljena skulptura koja je bila dio spomenika.